kako ga vole, znaš šta, kako ga svi vole i ovaj, ponose se sa njim, zato što nastavlja sa tim tradicijama i sa tim. Evo, danas su bile, pored gusala, bile frula, pa diple, znaš što su diple? Znaš, diple, imam ja ovdje jedne koje sam ja pravio i tu su, ali nemam. Treba od trske, one piskove male, koliki su one, pa se napravi i stave i su. I onda i mješić i tako dalje. Ali ako ja sam radi samo usumene, ostavio tu. Te što sam ja pravio diple, kao i gusle. Pa su bile danas diple, a pored gusala diple, onda ovaj frula, duduk u crnoj koji se to zove duduk. I onda ovaj neki instrument kojega ja do sada nisam čuo, nešto mešano i diple i frula i radi nogom, ovo nogom, ovom prstima, vrlo interesantan instrument, ali lijepo svira. Oni po dva puta daju istu. Na primjer, ako je bila prošle subote ovo što je bilo i jutros, to je dva puta prikazano, onda sutra je novo.